Riječ je o jedinstvenom nalazištu na našim prostorima koje je otkriveno sredinom 70. godina. Jedan od najatraktivnijih otkrića je gravura u starosti od 15.000 godina. Radi se o vremenu kasnog paleolitika. Osim same gravure na nalazištu su otkriveni brojni arheološki ostaci. Znači, radi se o kamenim oruđima, radi se o ostacima različitih životinja koji su bili lovni plijen tadašnjih ljudi, znači koji su živjeli u Badnju. Istraživanja bi trebala biti završena idućega tjedna, a rade se u okviru međunarodnog projekta. Radi se o projektu koji se bavi istraživanjem paleolitičke umjetnosti na prostoru jugoistočne Europe. A kako imamo gravuru u Badnju, onda je naravno i Badanj definitivno važan dio projekta. Da u Badnju teče prapovijest općine Stolac, tvrdi stolački načelnik. Od ovogodišnjih istraživanja ovoga mjesta očekuje da će se potvrditi ono što stanovnici grada na Bregavi promišljaju odavno. Da je ovdje ljudska civilizacija bila, ja bih rekao, od davnih dana i da Stolac kao mjesto koje i općina koja ima 30 spomenika pod zaštitom države je otvoreni muzej. Područje istraživanja ključno je za analizu prijelaza iz srednjeg u gornji paleolitik u Europi, kako su se unutar njega križali neandertalci i anatomski moderni ljudi. Arheolozi očekuju da će se još ovakvih nalazišta uskoro pronaći na našem području.